Poštovani gledalci, na putu smo prema Hataju, gradu koji je najteže pogođen zemljotresima. Evo, nismo ni blizu centra Hataja, ali već mogu da vide se srušene zgrade, kao što možete da primijetite ovdje, pored samog puta. Ove zgrade koje vidite nisu više u upotrebi, one čekaju svoju sudbinu. S obzirom da je velika gužva, Tarik, da se primijetiti evo ove zgrade. Znači ovo je početak svega onoga što smo gledali u prilozima televizijskih kuća. Mi ćemo pokušati iz auta, dok ne dođemo do samog centra. Ja se nadam da ćemo iz auta pokušati, s obzirom da nemamo ovdje gdje stati, ova zgrada je oštećena. Da, napuštena. I dalje stoji, napuštena je. Čak nageta je, ne znam koliko kamera vidi, ali nageta je na svoju tamo stranu. Nageta je. Da. Dakle, evo vidiš i sam, nismo u centru Hataja, prilazimo, ovo je, dakle, ti okolni dijelovi, ali odmah Imamo problem, stali bi ovdje negdje, međutim, gdje, vidiš kolika je gužva. Ovo je zaista malo zeznuto. Dobro, idemo polako i idemo lagano. Može kamera vjerovatno. Vide se, evo, da se primijetiti, evo iz auta. Da. Evo i ta tu. Teške mašine su tu. Da, ja ću pokušati da koliko toliko idem sporo, da ne smetam, ali ovo je... Da li ovdje može sići? Ajde siđi ovdje, molim te. Pokušat ću. Ajde siđi ovdje, desno. Idi dole naprijed. Da li, ako budu ovi ljudi raspoloženi da pričaju sa nama, da nam malo približe ovo koliko toliko. Ovdje, koliko se da primijetiti, ove zgrade su sve napuštene. Naravno, nalazimo se u... Hoćemo li izaći? Ajmo pokušati izaći. Mada smo primijetili policiju. Ja se zaista nadam da nećemo imati taj problem. Evo, poštovani gledalci, kao što možete da vidite, ruševine tih zgrada. Ovo se samo po sebi govori, ne mora se ništa reći. Zaista, nismo došli još i u sami centar grada, ali ovo što vidite dovoljno govori o svemu. Čuje su sirene policijskih vozila, ja se nadam da nije zbog nas. Vidite sami krš. Ja ću pokušati da prođem s kontra strane gdje je manje ljudi, jer rekao sam, Turska sama po sebi vodi računa o svemu tome. Vidite kako izgleda ova zgrada. Ovo su ostaci. Ovdje ne treba nikakav komentar. Ovo je faktički predgrađe Hataja. Vidite ljude da su u šatorima. Ovo je zaista žalosno. Sada zamislite u ovakvim ruševinama da je neko preživio.
Ići ću još naprijed. Ja se nadam da neće biti problema zato što prolazimo, snimamo. Vidite kako to izgleda. Tarik mi je ostao iza. Šatori su, bukvalno su na polju. Ovdje je još jedna zgrada koja je pala. Vidite. Ovako to izgleda. Sve ostale koje su tu, gomila ruševina, smeća, betona. Ovo je strašno. To jeste, da li ispod svega ovoga ima još leševa ili... Ne znam. Ljudi se snalaze kako znaju i umiju. Vidite. Poštovani gledalci, imamo dva sagovornika. Bračni par koji je preživio zemljotres i Tarik je ovdje sa mnom svakako, s obzirom da priča tečno turski, on će da prevodi moja pitanja i svakako ono što nam oni imaju kazati. Za sami početak zamolit ću ih da se prvo predstave. İlk önce selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Amca lütfen sizin isim? Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız. Gülay Yıldız. Memnun oldum. Biz de memnun olduk. Želim da ih pitam, u momentu kada se zemljotres desio, gdje su oni bili? Deydiniz. Evde yatıyorduk. Bili smo kući, spavali smo. Lan. Sallandık yani, çok sallandık. Ovdje u ovom mjestu kaže se da je bilo oko 5, ali naš osjećaj naravno prevazilazi i taj broj 5 i bukvalno je, kaže, ljuljalo od početka do kraja. Da li je, ne daj Bože, neko stradao, neko njihov? Sizin aile, akrabalar, yani nasıl geçti? Var akrabalarımız, Akrabalarımız çocuklarımız iyi şükür ama var akrabalardan kaybımız var. Biz kaçtık, evlerden hep kaçtık. Allah cennet Evlerden inşallah. son Cennet hızla inşallah. kaçtık. Da, jeste, ali hvala Bogu što se tiče nas i naše djece nije nikome, ali u rodbini imamo gubitaka. Jesu li živjeli u stanu ili kući? Sizin daire bina içinde mi ya da Yok müstakil ev. Müstakil Kuća. tek kat. kuća? Müstakil Kuća tek je kat. pitanje. Kuća je u Hvala pitanju. lijepo na razgovoru. Çok teşekkür ediyorum. Biz Şeyde, teşekkür Yine ederiz. geçmiş olsun. sağ olun. Allah razı olsun. Misafir edebiliriz gelirseniz. Sağ olun. Misafir olabilirsiniz. Devam ediyoruz. Kaže, pozivamo vas da budete naši gosti, ali nažalost mi idemo dalje i želimo iskoristiti što više dana. Tabii ki bizim vakit biraz kısa. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür Geçmiş ederiz. olsun yine. Sağ olun. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun. Selam aleyküm. Evo, kao što možeš i sam. Pazi, iskreno da ti kažem, teško mi je ljude bilo šta pitati, teško je podijeliti s njima ovaj osjećaj. Evo ti kažeš, ajde pitaj kako da se osjećaju ljudi u tom Hoćemo li momentu. naprijed? Idemo u auto, Idemo dalje, idemo dalje. Da. valja.